Pa uspješno je krenula i prva skupina utrke na 200 metara. Čini se kako bode Čepin Travnica, jučer je odlično nastupio na kraju, 7-17 pobjedio, ali tu je blizu Krešimir Pavlov koji napravio svoje drugo mjesto, a Travnica pobjeđuje sa 23-81. 78, ostale rezultate možete pogledati na oglasnoj ploči. Pa u međuvremenu krenula je druga skupina na 200 metara. Pobjeda za Vladimira Ivaškovića, Vlada Zagreb.